Hej ti, da li si zahvalan na sitnicama? Da li si svjestan svojih očiju, ruku, nogu, auta koje voziš, vode koju piješ, vode s kojom se tuširaš, kreveta toplog na kojem spavaš? Sve to su stvari koje ti posjeduješ, a neko tamo toga nema. Neko danas nema čak ni vode da se napije. Da li si svjestan hrane koju jedeš, roditelje koje imaš, prijatelje, ljubav, dijete? Ako nisi, postani svjestan, smiri se i budi zahvalan na svemu što imaš. Ne uzimaj te stvari zdravo za gotovo.